Hoće li legendarni Poljud uskoro otići u povijest? Tema novog stadiona Hajduka ponovno trese Split, a klub je poslao jasnu poruku, vrijeme za odluku je stiglo. Nakon gotovo 47 godina, Poljud se suočava s ozbiljnim pitanjima o sigurnosti i budućnosti. Hajduk ističe da je zaštita navijača i zaposlenika apsolutni prioritet, te da se mora donijeti dugoročno rješenje. Iz kluba poručuju kako moderni stadion više nije samo želja, nego potreba. Prema njihovom stavu, novi stadion predstavlja jedinu racionalnu opciju za budućnost Hajduka i splitskog nogometa. U tijeku su stručne procjene stvarnog stanja Poljuda, a rezultate bi mogli odrediti hoće li kultni stadion u obnovu ili će Split krenuti prema gradnji potpuno nove nogometne arene. Mnogi navijači pitaju može li Poljud biti spašen ili je novi stadion neizbježan. Hajduk vjeruje da je sada povijesni trenutak za velike odluke koje bi mogle promijeniti lice sportskog Splita. Ako se projekt ostvari, Split bi mogao dobiti moderni stadion, dostojan europskih standarda, a Hajduk novi dom za buduće generacije. Je li ovo početak kraja Poljuda kakvog poznajemo? Pišite nam u komentarima obnova Poljuda ili potpuno novi stadion, te pretplatom podržite rad našeg kanala. We make it bang like shotgun. Bottles on tap, let me pop one. We make it bang like shotgun. And if you want lyrics, I got some. We make it bang like shotgun. Bottles on tap, let me pop one. We make it bang like shotgun.